Znanstvenici kažu kako bi zdravo bilo dnevno napraviti 10.000 koraka. Zato je važno imati udobnu, ugodnu i ortopedski primjerenu obuću. Baš takvu obuću već 70 godina proizvodi Otos. Od prvog skeniranja do ugodnih koraka vode vas iskusni ortopedski stručnjaci, ortopedski obućari koji uz pomoć modernih tehnologija i vlastitoga iskustva vama jamče vrhunski proizvod. Ručni rad potpomognut vrhunskom tehnologijom. To je spoj koji daje nove dimenzije u izradi ortopedske obuće. Individualnim pristupom u izradi svakog para obuće pomažemo svaki korak učiniti ugodnim. A svako stopalo je drugačije. Standardna ponuda obuće prema veličinama niti približno ne pokriva sve potrebe. Preciznost koju omogućava suvremena tehnologija, upotreba skenera, digitalizacija modela i dizajna same obuće postaje apsolutno točna. Ruke naših djelatnika u fazama ručne izrade i kontrole procesa jamče kvalitetu svakog detalja i u konačnici gotovog proizvoda. Posebno je to vidljivo kod ortopedske obuće koja je namijenjena najosjetljivijim stopalima, djeci u razvoju, dijabetičarima, osobama sa reumatoidnim artritisom ili nekim drugim promjenama na stopalu. Zato mi u Otosu, nakon 70 godina iskustva u izradi ortopedske obuće, isključivo na tradicionalni način idemo korak dalje. Novim razvojnim putem sve faze izrade ortopedske obuće poprimaju novu dimenziju. U Otosu se danas susreću tradicija i suvremena tehnologija, koje jamče vrhunski proizvod, a nama zadovoljno korisnika. Na vama je samo doći do nas, a ostalo je naša briga. Kada je o nogama riječ, adresa je samo jedna. Ortopedska tehnika Otos.